Turizam značajno mijenja društvenu zajednicu, ne samo gradove, već i sela, otoke i ruralna područja. Nažalost, već je danas mnogo primjera gdje su kulturna i prirodna dobra nekog mjesta ugrožena ili cijene života i nekretnine rapidno rastu i uzrokuju smanjenje kvalitete života. To je negativna posljedica turizma, to je overturizam, odnosno prekomjerni turizam, istaknuo je zastupnik IDS-a u Europskom parlamentu Walter Flego na raspravi o utjecaju prekomjernog turizma na Odboru za transport i turizam u Briselu. Danas smo na Odboru za turizam i transport razgovarali o problemu prekomjernog turizma i izuzetno mi je drago da sam dobio potvrdu našeg ispravnog opredjeljenja da ulažemo u kvalitetu, a ne u kvantitetu. Ono što očekujem od Europske komisije u budućem proračunu je pojačano ulaganje u infrastrukturu turističkih mjesta kako oni sami ne bi bili prepušteni rješavanju tog problema. I naravno očekujem u države da još jače se uključi u rješavanje problema skupljeg života stanovništva turističkih mjesta poput nastavka subvencioniranja i rješavanja stambenih pitanja za mlade obitelji. Osvrnuo se Flego i na potrebu za širom upotrebom digitalnih platformi kroz primjerice razvoj aplikacije koje bi omogućile pronalazak parkinga ili informirale o gužvama u gradovima. Velika je prilika u razvoju novih aplikacija, ali potrebno je regulirati postojeće platforme poput Airbnb-a koje doživljavaju veliki rast, ali bez zakonskog okvira, smatra Flego. Iako je sam pojam overturizma relativno nov, članovi TRAN odbora na raspravi u parlamentu pokazali su da itekako ozbiljno shvaćaju ovaj problem. Naime, utjecaj prekomjernog turizma može biti društveni, ekonomski i ekološki, a zastupnici su se složili da se nijedan od ova tri aspekta ne smije zanemariti.